You know, there are places, and there are goddamn moments, though some have changed, some forever, not for better. Some have gone, and some remain. All these places have their moments. With lovers and friends I still can recall. Some are dead, and some are living. In my life, I love them all. But of all these friends and lovers, there is a no one compares with you. And these memories lose their meaning when I think of love as something new. Though I know I'll never lose affection for people and things that went before, I know I'll often stop and think about them. In my heart, I love you more. Though I know I'll never lose affection for people and things that went before. Because in my life, I love you more. In my love you more. Thank you. Hvala lijepa. Molim pljesak za Gabriela Miličevića, maestro na gitari. Koncert filmske glazbe vam želi dobru večer. Ove godine po peti put pozdravljamo sve vas u publici, ali i slušatelje i gledatelje koncerta u izravnom prijenosu na radio postajama Posuše, Radio Plusu, te na radiju i televiziji Herceg Bosne. Upravo smo čuli profesora Jozu Kolobarića, koji nam je izveo recital In My Life u stilu Shauna Connerya i podsjetio nas na protekle 4 godine glazbe i filma u Posušju. Dopustili smo sebi obilježavanje ovog malog, ali nama važnog, jubileja. Tu smo već 5. godinu i nastavljamo dalje. Večeras vas očekuju razne izvede od bliske Dalmacije do nama ne toliko poznatog repa, ali evo, koncert filmske glazbe nudi nešto za male, a nešto za velike. Prvi, odnosno led, probijaju klasičari. Ivano Drago Bago s temom iz serijala filmova o Pink Pantheru, Mija Bago u svima poznatoj priči o psihofizičkoj borbi malenog miša i velike mačke. Ona svira temu iz Tom i Jerry. Te Lucija Krismanović u priči o velikom hard rock bandu Scorpions, koji su svoju priču prikazali u filmu Forever and a Day. Glazbenu temu ćete svi prepoznati. Još jednom, dobro nam došli i neka koncert otpočne.
odličan uvod u nastavak glazbeno-filmske priče. Hvala ekipa. A, svi iza mene trebali bi vidjeti sliku iz publike prije par godina. Evo, tad ni mi nismo znali da će gospodin sa fotografije za koju godinu biti stalni izvođač na našem koncertu. Pa evo, naši izvođači dolaze. Smjestite se udobno. Daj taj mikrofon, ostavi taj, ostavi ga. Pa ajde sam zaboravio, samo sekund. Ko je taj Pokemon? Test, to train them is my cause. I will travel across the land, searching far and wide. Each Pokemon has to understand the power that's inside. Pokemon, it's you and me. I know it's my destiny. Pokemon, oh, you're my best friend in the world.
Svaka čast ekipi na izvrsnoj izvedbi. Evo, kao što kaže njihov tekst, moraš skupiti sve, a naš koncert filmske glazbe stvarno skupi svaku osobu koja ima želju, ima volju, ima vremena za svirati i baviti se glazbom. Pa evo, hvala vam svima što ste tu došli i nikamo ne znate ko će od vas od tih bijelih stolica sljedeće godine biti ovdje s nama na Bini. A sada idemo nešto dalje u prošlost, u godinu 1989. Tada je snimljen kultni omnibus, kako je propao rock'n'roll. No eto, rock'n'roll nije propao te godine, a to samo za vas, večeras, na prostor ispred općine Posuše, dokazuje skupina nevjerojatnih glazbenika. Da vidimo kako trese, lupa, udara Dušana Kojića koje izvodi Sačmara. Dobro i slušaj me sad, uzet ćemo ovo i spustit se u grad. Dok idemo dole, tiho i polako, podiže nas gore, raspiće nas svako tako. Trese, lupa, udara, trese, lupa, udara, kako trese, lupa, udara, od snaga 10-2, tako samo mogu ja. Slušaj me sad, uzet ćemo ovo i spustit se u grad. Dok idemo dole, tiho i polako, podiže nas gore, raspit će nas svako tako. Trese, lupa, udara, trese, lupa, udara, kako trese, lupa, udara, odnos snaga 10-2, tako samo mogu ja. We'll be right back.
Hvala lijepo. Svaka čast našim prijateljima iz Duvna. Molim vas još jedan veliki pljesak za Sačmaru. Svaka čast. A je prva Spell on You, koju izvodi Creedence Clearwater, a u filmu Hocus Pocus iz 2021. u režiji Annie Fletcher uvrštena je kao main soundtrack band Aurora s vokalom koji se još nije predstavio publici večeras. Ja sam Ana Mitar i voću vas kroz ovu večer i tu tamo ću malo i zapjevati. Za početak sa svojim bendom, molim vas, pozdravite Auroru. Spell on you because you're mine. You better stop doing the things you do. Tell you I am.
vas. Još jedan pljesak za moj bend. Hvala, hvala. Evo, sad plovimo u malo mirnije vode. Svi smo mi znali za probleme lijepe Lare i njenog Jakova, a cijela je priča došla i na film. Prvi film koji je imao gledanost preko 70.000 ljudi u kinima. A kako je zvučala cijela ta priča, otpjevat će nam Ivana Jukić, a na klavire je prati Stjepan Penava. Izvolite. Se potrefi da projdeš, dok me mladost još u krilu zima. Providenca, to je stvarno bila. Hvala Ive, hvala Stipe. Ali evo, malo Stipi ne damo da se sklanja s naše zbine. Stipe, miruj tu, di jesi nekate. Evo, spominjali smo gledanost filmova i tako malo. Jedan podatak o gledanosti filma koji nam je sljedeći na glazbenom redu. U prva dva mjeseca prikazivanja 2021. godine
Ovaj film je imao 1 milion i 54 tisuće gledatelja. Posuška kinodvorana bila je puna dvije projekcije za redom. Radi se o filmu Dragana Bjelogrlića, film o pjevaču, skladatelju, pjesniku, o čovjeku zvanom Toma. Izbor je pao na jednu Tominu skladbu koju izvode naš Stipe i Petar Grubišić i na jednu pjesmu napisano kao soundtrack za film koja opisuje suradnju Tome i Silvane Armenulić. A izvode ju Ana Širić, Tomislav Kovač-Lukić uz kućni bend. Obje pjesme zasigurno znate i bez najave, pa evo da čujemo može jedan pjesak za naše izvođače. Nosite rosinu travu, ne lomite mladu granu, ostavite cvet na polje, ostavite cvet na polje, nek cvjetaju za Ljiljanu. Ostavite cvjet na polje, ostavite cvjet na polje, nek cvjetaju za Ljiljanu. Ljubavi su mnoge bile, kao vatra mladost planu. Sve što sta od života ja bih dao za Ljiljanu. Sve što sta od života ja bih dao za Ljiljanu. Staru ranu, 5 godina ja njegujem, 5 godina ja još čuvam jednu ružu za Ljiljanu. 5 godina ja još čuvam, 5 godina ja njegujem jednu ružu za Ljiljanu. Ljubavi su mnoge bile, kao vatra mladost planu. Sve što sta od života ja bih dao za Ljiljanu. Sve što sta od života ja bih dao za Ljiljanu. Ja bih dao za Ljiljanu. Ja bih dao za Ljiljanu. Polnoć je, ostao sam, opet sam. Polnoć je,
nikog nema koga znam. Srce mi noćas dugu tuguje, jer tvoje reči ne čuje. Nema više, nema više razloga da voli. Ja nemam nikog da mi kaže kako da preboli. Dani idu, prolaze mi leta. Ej, sudbino, moja prokleta. Mi noćas dugom tuguje, jer tvoje reči ne čuje. Ja nemam više razloga da volim. Ja nemam nikog da mi kaže kako da prebolim. Evo, hvala vam ljudi, stvarno svaka čast, ovo je bilo izvrsno, nije, ali nije, stvarno nije ponoć i nismo mi sami. Koncert filmske glazbe već peti put uz sponzore koji podržavaju nas, mlade ljude, u kreiranju sadržaja za svoje sumještane, a to su općina Posušje, tvrtka Megle d.o.o., Plane d.o.o. i Dolce Vita, javno poduzeće elektroprivrede Herceg Bosne, fotovideo Penava, prodajni centar Oli, ljekarna Blanka, stomatološka ordinacija i Bornea, tvrtka Pro Stage i Burger Bar Domin. Hvala svim pokroviteljima, a mi nismo sami, također imamo glazbene goste. Ovaj put to je sastav Infuzija iz Bratunca i dijelom iz Novog Sada. Putovali su 470 km da bi izveli samo za podršku publiku Pirate s Kariba, glazbenu temu Hansa Zimmera koju su aranžirali na neki svoj i nov način. Veliki pozdrav za Infuziju!
Bila je to infuzija iz Bratunca. Molim vas, jedan veliki pljesak za ove momke. Svaka čast. Evo, samo jedna mala zamolba. Molim roditelje ove dječice ispred Bine da samo malo sklone svoju djecu da svi možemo imati malo bolji ugođaj na koncertu. Hvala. Evo, sad ćemo malo odmoriti uz nastup jednog mladog posuškog benda. Nakon što je izbačen iz rock benda, Juvi Finn postaje zamjenik profesora u strogoj privatnoj školi i to samo zato da bi pokušao cijelu školu pretvoriti u bend. Ako postaje u nas negdje ovakvi profesori, gdje ste i trebate nam? Pa evo, film je Rock School, a pjesma je Rock Got No Reason, stage je u Posušju, a bend je Mara Orkestra. Ajmo! Hi, we're the School of Rock, and this song is covered by Mara Orchestra.
Ma ja stvarno mislim da je ovo bilo za 5C u svakoj školi. Bravo Mara Orkestra, ajmo jedan pljesak za naš bend. Svaka čast. A evo, svi mi zamišljamo dvoboj kao oružani sukob dvojice protivnika. No, nakon što pogledamo film Crossroads, zamišljat ćete dvoboj kao sukob dvije gitare. Ovaj film iz 1986. priča je u stvari o gitaristu Robertu Johnsonu koji je bio uzor mnogim slavnim bendovima, a kultna scena iz ovog filma prati upravo ovakav dvoboj gitarista. Večeras uz vas svira onaj tko je izišao kao pobjednik. Pobjedničku dionicu Crossroadsa izvodi Gabriel Miličević. Stvarno svaka čast, Gabi, nadmašio si samog sebe. Evo, ovo je bilo stvarno svjetski. Ajmo jedan pljesak za naše Gabija, molim vas. Svaka čast. A evo, dok nam dolaze ostala ekipica, da upitam koje serije sad pratimo na streaming servisima. A evo, sigurno svi imamo po par njih u mislima. A evo, kako se uopće svijet, kako bi se uopće vrtio bez Netflixa, evo, ne znam stvarno. Ali evo, bilo je, kažu, serija i prije nas, koje su ostavljale ulice Posušja praznima. 1984. godine, na primjer, Father Ralf i Malena Maggie bili su tema svih razgovora, čekalo se na sljedeći nastavak. A naslovna tema koju je skladao slavni Henry Mancini i danas je nešto što mnoge od nas podsjeti na mladost i prošle dane. Richard Chamberlain i Rachel Ward, to su bile glavne uloge. Vjerujem da se netko pokušao prisjetiti. A naš glazbeni ansambl filmske glazbe isto tako nećete lako zaboraviti. Večeras smo s njima uz Ptice umiru pjevajući. Da čujemo.
Hvala našoj Brigiti, Niki, Jakovu, Marinu, Ivanu i Stjepanu. Bilo je izvrsno. A evo sad idemo iz 80-ih na nešto malo modernije. Idemo na priču iz jednog filma o kralju, o Elvisu Presleyju. A evo s nama je večeras profesor Ante Bonić, koji svake godine prati svoje učenike na ovom koncertu, a sada imamo i to zadovoljstvo najaviti njega osobno s prekrasnom Elvisovom baladom I can't help falling in love. A mislim da se nitko nije uspio izboriti od zaljubljivanja u ovu izvedbu. Veličanstveno, stvarno, može jedan pljesak našem profesoru Anti Boniću. Hvala profesore, ne samo za odličnu izvedbu, već za sve što činite za naš koncert. Kad govorimo o profesorima, još jedan film 1995. ukazao na učenike koje možemo motivirati ukoliko pronađemo pravi pristup. Film je to Dangerous Minds, u kojem glavnu ulogu igra Michelle Pfeiffer. Svi se sjećamo filma u kojem profesorica Luen pristupa učenicima pomoću poezije Boba Dylana. Sredina u kojoj žive ipak daje bolju podlogu za rep i za Coolio's soundtrack Gangsta Paradise. Idemo na nešto malo drugačije, nešto malo jače, nešto malo brže. A u nas kad se repa, nastupa Mirko Ramljak.
prateći vokal Ina Čamber i Vinko Čutura, uz naravno kućni bend filmske glazbe. Da čujemo! My mind is gone, but I never crossed a man that didn't deserve it. Maybe treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying the chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G that little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light. Been spending most of their lives living in a gangster's paradise. Situation they got me facing, I could live a normal life. I was raised by the streets, so I gotta be down with the whole team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my tin in my hand and the green in my eye. I'm a locked out gangster, set tripping banger, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, that ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm 23 now, but will I live to see 24? The way things is going, I don't know. Tell me why I'll be so blind to see that the ones we hurt are you and me. Been spending most of their lives living in the gangster's paradise. Been spending most of their lives living in the gangster's paradise. Been spending most of their lives living in the gangster's paradise. Been spending most of their lives living in the gangster's paradise. Power and the money, money and the power. Minute after minute, hour after hour. Everybody's running, but half of them and work is going on in the kitchen. But I don't know what's happening. They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can understand it, how can they reach me? I guess they can, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck. Oh, it's been most of their lives living in a gangster's paradise. Evo, minute after minute, hour after hour, koncert se nastavlja. Hvala Mirko, Ina, Vinko, hvala Ana Širić.
Evo, mi smo najavili goste i sad slijedi dio kad nakon dva mlada posuška benda koji su već nastupili, očekujemo dva benda njihovih vršnjaka. Za početak, mlade Imoćane iz benda The Lovers, koji su također učenici glazbene škole Imotski. Večera su s nama sa ZZ Topom i pjesmom Sharp Dressed Man iz filma Ivan Almighty. Molim vas, dajte jedan pljesak za dobrodošlicu za naše susjede iz Imotskog. Ajmo. About a sharp dressed man. The sharpest Evo, hvala Loversima na dolasku i trudu. Odlični su bili.
Ranije smo imali priliku najaviti glazbu iz filma School of Rock, a sad za goste imamo i prave učenike takve škole. Polaznici Mostarske rock škole su večeras s nama i stigli su nam u punom sastavu. Evo dok se svi svijeste na pozornici, da kažemo o čemu se radi. Oni su nam odlučili ponuditi instrumentale, znači jedan medley western i... Dok se evo oni smjeste, molim vas, dajte jedan veliki pljesak za ovu mladu ekipu gitarista. Svaka čast. Thank you.
Pa evo misli nakon ovih veličanstvenih izvedbi mladih glazbenika da smo svi svjesni koliko rock'n'roll još uvijek živi. Hvala našim starcima. Evo samo mala napomena, molili bi roditelje da malo samo prečuvaju djecu, da ne stoje tik ispred bine ako nije problem, da imamo bolji ugođaj koncerta. I vamo sa moje desne strane na ulazu u prostor općine Posušje, svi oni koji imaju dobru volju mogu uzeti sebi i nabaviti majice našeg koncerta kao uspomenu. Pa evo, sada možemo reći da u Posušju svake godine na velikom koncertu gostuju najveća imena rock scene. Tako će biti i ove godine. Za vas sve dajemo jedan veliki poziv da 12.8. na koncert dođete na Trg branitelja. Možda ne znamo zasigurno tko će nastupiti kao glavni izvođač, ali znamo tko je pregrupa na tom koncertu. Naša prosta priča iz Posušja, naravno. Naša Ana, Ivan i Stipe uz prateće vokale. Ja mislim da su stvarno velik razlog da dođete na taj koncert. A evo nam večeras i mali mamac. Večeras nam izvode 2/3 proste priče jednu kultnu pjesmu Nancy Sinatra, koja je kao mnogi stari hitovi doživjela revival u Netflixovim serijama poput Gracie and Frankie. A naslov je vrlo jednostavan. Bang Bang i naša prosta priča. Shut up!
Ja mislim da su Ana i Ivan zaslužili jedan najveći pljesak ikad. Molim vas, Ana, svaka čast. Ivane, svaka čast. Evo, nakon male pauze i predaha od rock'n'rolla, dolazi nam malo starija ekipa rock škole iz Mostara. Oni se zovu Commitments i izvešće nam Take Me to the River iz istoimenog filma Commitments. Pa evo, pokažite nam kako se svira. Watch.
Ma evo, svaka čast našim Mostarcima, baš su nas oborili s nogu. A evo mi idemo dalje u susret jednoj malo novijoj i poznatijoj seriji. Radi se o seriji Stranger Things. A sad bih vas zamolila da pogledate u ekran iznad mene. Čekamo sliku. Eto, vidjeli smo sliku jednog dječačića koji je eto bio pomno pratio naš koncert prije nekoliko godina. A sad evo pogledajte s moje lijeve strane. Ovo je David i večeras je najmlađi izvođač na našem koncertu filmske glazbe. Dajte jedan veliki pljesak za Davida. Davide, svaka čast za hrabrost i za trud. A sličnu priču imaju i naš Vinko Čutura. A evo, nikad ne znate kad će vas koncert filmske glazbe iz publike popeti na pozornicu. Eto, tu smo da pomognemo. Večeras David s kućnim bendom uz pomoć Ivana Ramljaka na bas gitari izvodi Limalovu pjesmu iz 1984. godine, također iz filma Neverending Story, ali danas ipak poznatiju kao soundtrack serije Stranger Things. A evo, skoro zaboravih, malo ću ja Davidu prepomoći. Hvala! Your breath of a new day.
Bilo više nego odlično. Molim vas još jedan pljesak za našeg malog Davida. Svi tvrde da postoji jedan svijet. Ja tvrdim da postoje dva. Jedan je moj, a drugi dijelite kako hoćete. Riječ s ovog pjesnika i pjevača Jima Morrisona. Band The Doors, još jedna glazbena legenda koja je druga redateljska legenda, Oliver Stone, 1991. godine, snimio odličan film koji su, sigurna sam, mnogi od vas gledali. Večeras uz kućni bend, Jurica Tolo izvodi konačno nešto po svom izboru. Jurica, kućni bend, The Doors i... She lives on Love Street, lingers long on Love Street. She has a house and garden. I would like to see what svaka čast našem Jurici. Evo, iako je naša želja, kao što je i David pjevao, da ovo bude priča bez kraja, ali evo, nažalost, kraj ide. Ali ne, prije nego što kućni bend izvede tradicionalnu svoju završnu pjesmu. A šta bi mi bez Tarantina? Kad je 2012. godine snimao Django Unchained, Quentin je odabrao omiljene glumce Jamie Foxa, Christophera Waltza, Samuela Jacksona i Leonarda DiCapria da kao i što koncert filmske glazbe izabere omiljene glazbenike kućnog benda koji čine i okosnicu
organizacijskog i glazbenog dijela koncerta, mada su nam s Tarantinom poveznica i nemogućni zaplet koji uvijek nekako uz jedne druge uspijemo prevladati. Pa evo, Django Unchained, Freedom, kućni bend i Ana Širić! Push for more in all. In time, the sun's gonna shine on me nicely. Saturn tells me good things are coming, and I ain't gonna not believe. I am looking for freedom. Još jedan pjesak za kućni bend, ajde da vas čujem. Glazbenici koji večeras prate sve. S moje desne strane, na bas gitari, momak koji osim što svira apsolutno sve,
Ima i apsolutni sluh i odlično, čak nevjerojatno svira sa svojih 17 godina. Dame i gospodo, Luka Penava, molim vas pljesak. Kao što znamo, svi smo mi ljudi od krvi i mesa sa dvije noge i dvije ruke, ali kad govorimo o našem klavijaturisti, a on svira gotovo kada ima četiri, njemu naravno nije problem s jednog mjesta sinkronizirano svirati dvije klavijature, ma to ima samo u nas. Daj, molim te, pljesak za Stjepana Penavu. Bravo, Stipe. A večera s nama, na gitari, momak koji svira s lakoćom i koji je svojom skromnošću omogućio da ove godine kućni bend prođe bolje nego ikada i da zvuči bolje nego ikada. Molim vas, pljesak za Marina Jurišića. Sada smo za mikrofonom čuli nešto naše, a nešto svjetsko, nešto nevjerojatno. Molim vas, ogroman pljesak za našu Anu Širić. Svaka čast. Iako je ona večeras pjevala kao back vokal, ovu večer je izdominirala i uljepšala izvedbe svojim glasom. Skromna, a što više nego posebna, Ina Čamber. Svaka čast. I evo na kraju, gospodin za bubljevima. Uvijek negdje tamo u kraju, a uvijek najbitniji. Ovim putem se želim zahvaliti njegovoj cijeloj obitelji koja već dug niz godina uz nas spremna je pomoći svakom polju moguće. Jedno veliko hvala što su nam dali prostor za probe i hvala za sve ostalo. Molim vas, pljesak za Petrovića. A ovaj momak iza mojih leđa je onaj koji zadnjih dana je najviše kružio u krug i hvata se za glavu. Al kad ti njega pitaš, Ivane, šta ti misliš, bi li moglo ovo, ma more sve, more, skontat ćemo, riješit ćemo, ma nije ništa problem. On je ona prva osoba kad treba hitan poziv i zasigurno je prva osoba koja će se javiti. Momak koji uz odlično odsvirano svaku pjesmu večeras bio je spreman riješiti sve organizacijske dijelove koje je mogao. Dame i gospodo, ni manje ni više nego Ivan Petrović, naš Ivan Almighty. Sad bi pozvala sve izvođače večerašnjeg koncerta koji su u blizini da se popnu na pozornicu. Ima vas još, slobodno dođite, ajmo. Evo, dok oni lagano dolaze, to bi otprilike bilo to za večeras od nas. Hvala kućnom bendu na odličnoj organizaciji, odličnoj koordinaciji, preko 50 glazbenika raznih generacija i pravaca. I naravno, hvala svima vama. Hvala na odličnoj filmskoj glazbi. Hvala pokroviteljima, općini Posušje, tvrtki Megle, Planetu, Dolčevit, javno poduzeće Elektroprivreda Hrvatske zajednice Herceg Bosne, ljekarne Blanka, Burger Bar, Domin, prodajnom centru Oli, stomatološka ordinacija Bornea, foto, video, Penava i tvrtki ProStage. Zahvaljujem se Jani Čamber za vizual, Ivanu Jurišiću za videomontažu, Ivanu Ramljaku za organizaciju stage-a. I na kraju, hvala svima vama, draga publiko, koje svake godine poklonite svoje vrijeme i svoje srce Posuškoj djeci koji dođu tu i tamo nešto sviraju. Vi ste naši pokrovitelji također, a sa vas molim vas, za ove predivne ljude koji stoje iza mene, najveći pljesak ikad jer su stvarno to zaslužili. Evo, naša priča se nastavlja i do godine. Želimo vam laku noć i veliki pozdrav od izvođača koncerta filmske glazbe. Vidimo se do godine. Laku noć.